Sve slike, ljudi njemu praznom kvadratiću, ne znam nikakvi znači. A dobro, opet nije korekno da možete vrstiti, ne znam nikakvi. Na početku bih predstavio znači, svoje zamjenike, to je sa moje desne strane gospođa Štefica Jagić-Rađa, diplomirani ekonomist koji već dugi niz godina radi u Hrvatskom zavodu za mirovinsko osiguranje. Biti će stručnjak za odnose sa umirovljenicima i za socijalnu politiku koju će voditi grad Rijeka. I sa moje lijeve strane, gospodin Serđo Bistričić, dugogodišnji zaposlenik 3. maja, inženjer koji sada radi na mjestu rukovoditelja održavanja i energetike. Svim prisutnima, kao što je Josip Ostrogović rekao, zovem se Štefica Jagić-Rađa. Rođena sam 6. prosinca 1960. Udana sam i majka sam jednog djeteta. Imam završenu visoku stručnu spremu, područje ekonomija. Zaposlena sam u Hrvatskom zavodu za mirovinsko osiguranje područne službe u Rijeci. Odbačeni smo od lokalne samouprave. To mi nećemo dozvoliti. Također su mi rekli da smještaj u dom nakon 3D čekaju od 3 do 5 godina. Cilj programa Hrvatske demokratske zajednice na čelu sa kandidatom Josipom Ostrogovićem je izgradnja barem jednog doma za starije i nemoćne. Toga sam 37 godina rukovodećim položajima, znači od rukovoditelja izrade i montaže, izrade i cijevi i pravarskih elementa, izrade stolarske i montaža stolarskih elementa, rukovoditelja montaže opreme na brod, a u 2012. sam rukovoditelj održavanja i energetike. U 3. maju uvijek je bilo neke turbulencije. A oko mene su ljudi, moji stranački prijatelji koji se nalaze na listi Hrvatske demokratske zajednice za gradsko vijeće. Ja ću predstaviti sad jednog po jednoga, dobit ćete i imena, to ćemo vam poslati na mail. Znači, to je Elda Capan, Danija Ingrun, Leo Matić, Darko Kauzan, Željko Maclović, Igor Sušić, Marijan Bačić, Ines Vitezica Frank, Ana Marasović, Gordana Grubišić iz HSLS-a koja nam daje podršku, Ivan Prpić, iza njega je Marijan Mihajić, ovdje Adriano Rogić. I humanista, bez obzira na sve titule koje ima, i meni i svima nama je velika čast da je jedan takav čovjek sa nama na listi i da nam daje podršku i da zajedno s nama želi promjene u Rijeci na bolje. Hvala vam. Izvolite. Evo, poštovane kolegice. 10 sekundi, program, kratko. Sad smo predstavili listu, zamjenike. Drago mi da su ovi ljudi danas uz mene. Mi želimo promjene u Rijeci na bolje. U 9. mjesecu nijedno dijete neće ostati neupisano u gradske vrtiće. Brinut ćemo se o našim starijima. Na području sadašnje dječje bolnice na Kantridi, koja će se preseliti u novu bolnicu na Sušaku, izgradit ćemo dom za starije i nemoćne dječje vrtiće, otvorit ćemo taj prekrasan prostor našim sugrađanima, brinut ćemo našim poduzetnicima i na kraju izgradit ćemo autobusni kolodvor koji aktualna vlast u Rijeci nije uspjela izgraditi već u proteklih 20 godina. Evo, može. Da li ima još nekih pitanja?